podno Tvoga križa bol riječ oduzima. U sjeni njegovo njemost krik sakriva. Podno Tvoga križa opravdanja nestaju. Sjenom njegova dondira strahovi prestaju. Tko će razumjeti da potreban sam Tvoje riječi? Tko će razumjeti čežnju za dodirom što liječi? Tko će razumjeti da Tebe sam gladan kruše? Razumjeti bolne vapaje duše. Podno Tvoga križa ljubav biva jasnija. Tračak zrake njezine od sunca je sjajnija. Podno Tvoga križa zacijeljuju rane moje. U njima je zrcalo ljubavi Tvoje. Tko će razumjeti da potreban sam Tvoje riječi? Tko će razumjeti čežnju za dodirom što liječi? Tko će razumjeti da Tebe sam gladan kruše? Tko će razumjeti bolne vapaje duše? Tko će razumjeti da potreban sam Tvoje riječi? Tko će razumjeti čežnju za dodirom što liječi? Tko će razumjeti da Tebe sam gladan kruše? Tko će razumjeti bolne vapaje duše? Samo mili pogled iz Tvog oka. Što teče iz probodenog boka. Hvaljen Isusi Marija, dragi slušatelji radija Marije Bosne i Hercegovine, svima vama lijepi pozdrav iz našeg međugorskog studija iz kojeg danas emitiramo emisiju Arka. Ponovno smo s vama, a s nama je danas i naš gost Marin Čaluk. Marine, hvaljen Isusi Marija, dobrodošli u emisiju Arka. Hvala vam lijepa. Evo, danas ćemo sa našim gostom pričati o jednoj temi koja je ovako dosta teška, ali je, hvala Bogu, na našu radost, na vašu radost, sve dobro završilo. Tema je ovisnost, a ovisnost je ta koja, kako sam naš gost kaže, koja jako malo daje, puno uzima, a obećava, sve sam dobro rekao. Jako puno obećava, malo daje, a uzima sve. E, dobro. Marine, za početak, evo, može jedno kratko predstavljanje za naše slušatelje, ako nije problem, malo o sebi, odakle dolazite i tako. Pa prije sebe vas lijepo pozdravio, sve slušatelja radio Marija, koji nas slušaju i u Hercegovini i vani u cijelom svijetu. A i u Bosni. A i Bosni, isto tako. Ovoga, zovem se Marin Čaluk. Rođen sam i dolazim iz Zagreba, imam 32 godine, sretno oženjen, ponosni otac male djevojčice. Moj život, većinu svog života sam proveo, živio, radio, školovao se u Zagrebu, sve do onog trenutka kad sam
odlučio otići u zajednicu Čenakolo zbog same teme koje smo se dotakli, zbog svoje ovisnosti koju sam prošao preko kocke, mogu za sebe reći da sam jedan sportski tip, čitav život igrao, trenirao nogomet, bavio se sportom, dolazim iz jedne kršćanske obitelji gdje molitva, red, rad, disciplina bila na prvom mjestu. Moja obitelj jako, jako puno molila, posebno, nažalost, pokojna majka je uvijek bila u centru obitelji, držala krunicu u ruci i molila ovoga, a mi smo ono koji puta s njom, ali ovoga mogu reći da dolazim iz jedne, kažem, kršćanske obitelji, jedne zdrave obitelji, i evo danas nakon svega toga sam ponovno u Međugorju, tu sam sa obitelji, tu živimo, radimo, borimo se, molimo. Kako treba. Tako da. Evo Marine, današnja tema je, kako smo rekli, ovisnost. Pa, ajde, prije nego se dotaknemo same ovisnosti kocke, kako ste rekli, možda da nas uvedete polako, kako je došlo do toga, kad je to krenulo u biti. Je li to se dogodilo samo odjednom ili splet čitavih nekih drugih okolnosti je doveo do toga da vi postanete ovisnik? Pa, mislim, kroz vaše odrastanje, da nas malo uvedete u to. Svaka ovisnost, svaka osoba koja uđe u tu samu priču ovisnosti, ajmo reći da ovisnost, neovisno kocka, droga, alkohol, ili neke druge stvari, već dolaze na samo plodno tlo. Iz mog primjera, sama ovisnost je dosta, dosta, kako bih rekao, težak problem. U početku, u djetinjstvu samom, da odmah kažem, moja obitelj nije imala lak život. Samo to odrastanje. Moji roditelji su prije živjeli u Hercegovini i za vrijeme rata, kad se zaratilo, otišli su za Zagreb. To je cijeloj priči tad u tom vremenu. Moja majka bila bolesna, išla je na dijalizu, i moji su roditelji mladi došli u Zagreb, živjeli su, borili su se, radili, snalazili, koliko svaka druga obitelj, svaka druga izbjeglica koja je, nažalost, otišla za trbuhom, za kruhom, što se kaže. I moji sami roditelji nisu imali lak život. A moje djetinjstvo, mogu reći, moji roditelji su mi dali sve. Znači, sve one zdrave uvjete za život sam imao. Normalno, u svakoj obitelji ima problema, ima poteškoća i svega, ali naše srce, naše osjećaje poznajemo samo mi, dragi Bog. Naši roditelji će nam dat uvijek najveću ljubav, da će nam sve. I naš sami roditelj misli da svoje dijete zna najbolje. I u toj ljubavi koju daje, zna se dogoditi u životu da ga povrijedi, ali da nije toga svjesno. I ja mogu reći, ja sam imao, moj odnos prema mom ocu je uvijek nekako bio zatvoreniji. Nismo nikad ono imali tu neku komunikaciju da sam našao onog pravog prijatelja koji bi mogao reći neke stvari koje su se mučile u djetinjstvu. I sve nekako sam to, bježao sam u neke druge stvari. I u tome svemu, na,
ajmo reći, na nagovor prijatelja u djetinjstvu, poslije jednog dana, poslije osnovne škole, kad je škola završila, tad se otvorile kladionice u Zagrebu, u Hrvatskoj, na nagovor njega, ajmo otići da vidimo šta je to. Ono. Nas je to se zanimalo i sve to. I vidjeli smo ono, da se tu radi o sportu, da se tu radi o nogometu, svi drugim stvarima, da ti ono, možeš staviti 50 kuna ono, i ono, da sad čekaš te rezultate, kako će ispast to sve ono, i da možeš na kraju dobiti. I ja mogu reći da mi je to sve nekako da bi pobjegao svoje stvarnosti, svoji problema, poteškoća, strahova, života, nalazio sam nekako utjehu, znači neku, ajmo reći, vrstu zabave, vrstu lažne sreće koja mi je davala u početku ta kocka, nisam to smatrao neki problem. Mislim da je to ono normalno. Zabava. Zabava, igra i sve to. I u početku je sve tako bilo. Ništa to nije ono, meni predstavljalo da je to nešto opasno. No međutim, kako sam ja sazrijevao u toj ovisnosti samoj, u toj kocki, biti kako sam sve dublje i dublje ulazio u tu priču same kocke, same ovisnosti, mogu reći da se moj život pretvorio u jedan pakao. Ono. A kad je to već bilo, znači, kad je to postao ozbiljniji problem, koliko godina ste imali tada? Pa tad sam imao negdje, da se razumijemo, ja sam počeo kockat sa 13 godina. Tako rano? Sa 13 godina sam počeo kockat i a prvi veliki i ozbiljni su problemi počeli tamo 18-19 godina. Gdje tu već smo ulazili u tu priču da sam počeo uzimati novce iz novčanika svojih roditelja, da sam počeo prodavati zlato, da sam počeo krast novac. U biti sve više i više je bio fokus na kocku, na klađenje, na kladionicu, a sve manje paralelno na onaj drugi život, na obaveze, na posao, na jednostavno sami fokus, kako kažem, sam sve više bio zreliji u toj ovisnosti, zreliji u smislu da sam upadao dublje, bio fokus na samoj kocki. Sama, kažete, kocka, šta je tu točno bilo posrijede, evo vi spominjete kladionicu, je li to samo bila kladionica ili je bilo još, evo vidimo da imaju i ove razne igre na sreću, i kasina i tako je. Ali samo se znači kladili ili je bilo još tu nešto drugo? Pa kod mene, u mom slučaju, ja sam znao otići u kasinu. I znao sam isto i u kasinu kockat, ali nije toliko ta strast bila za kasinom koliko je bila strast za kladionicom. Za sportskim rezultatima, za nogometom kad pratiš utakmicu. Još ako gledaš, kažem, ligu prvaka, pa dobra je utakmica, pa još znaš da možeš tu nešto i dobiti neki novac što si uložio. Sada ta neka strast, adrenalin. Jel, o čemu se radi? Radi se o tome da svaki ovisnik u kocki na kraju shvati da mu je svejedno hoće on dobiti ili neće dobiti novac. Čuo sam puno puta to. Ja vama ne mogu opisati koja je to strast, koji je to adrenalin u tom trenutku kad ti gledaš da li ćeš dobiti, citiram, neki veći iznos ili nećeš. Koji, sam taj adrenalin za tom igrom. I to je poslije meni bio veliki problem. Znači, u biti, ako vi dobijete neki veći iznos, vjerojatno ste znali dobiti, jel tako? Jesam. Ponovno, vi niste na dobitku, jer sve to što ste dobili, dajte ponovno nazad. Kladionicu. Tako da tu nema dobitka. Nema tu dobitka, to je ona rečenica što smo rekli na početku emisije, da je kocka ovisno koja puno jako obećava, to je sami onaj ulazak u igru, sami ti, ajmo reći, nebitno sitni ili veći dobici, ali
kod kocke, kod drugim riječima, kod zla. Zna se koje je pravilo. Možda će ti obećat, dat, ali će ti uzeti na kraju sve. I to je bilo u mom slučaju. Ja puno kažem na svjedočanstvima da sam ja primjer. Ja sam bio 13 godina, je trajala moja ovisnost o kocki, poslije toga kad sam ušao, Bogu hvala, u zajednicu Čenakolo. Ja sam bio u jednom labirintu. Znači, puno puta kažem, znamo reći, gori pod nogama, kad se gori pod nogama, i to je teško je. Ali kad gori pod nogama, još kad se nebo zapali, to je onda jedan paku. I ja kažem, bilo koja druga ovisnost je teška. Ali puno danas se ljudi varaju da misle da kocka nije ništa samo zato što je legalna. Normalno je otići u kladionicu, normalno je otići u kasino. Danas kad malo pogledamo, ja znam reći da je kocka preuzela, da je kocka ta koja vodi danas glavnu riječ. Zato što imamo dostupno je 24 sata. Jako puno se reklamira na televiziji. Država puno zarađuje od poreza, je li tako? Država puno uzima od poreza, to su neke druge stvari koje nije današnja tema, ali kocka je, ajmo reći, ta koja vodi danas riječ. Gdje se puno mladi i stariji ljudi i ljudi koji su oženjeni i ljudi se izgube. Ja sam mislio da je u početku to samo bila zabava. Ali poslije vam mogu reći da me sutra neko pita da moram sve ponovno provući. Ja bih rekao, može sa drogom, sa heroinom, nemoj samo s kockom. Evo, zanimljivo je to što govorite. Ja se sjećam, pošto sam i sam imao problema sa ovisnosti drugog tipa, ali evo, kao što kažete, nije to današnja tema. Sjećam se da sam bio u društvu svećenika našeg Don Ivana Filipovića. Vjerovatno je mnogo naših slušatelja čulo za njega. Kad je on u društvu gdje sam bio rekao da je on sve u životu probao, i alkohol, i kocku, i drogu, i sve, ali da je kocka najgora. Evo, meni je to tada bilo, iskreno rečeno, teško za povjerovati. Ali evo, sad vi to iste riječi skoro ponavljate. Pa je, to je, ajmo reći, sama droga te okrene na fizičku stranu, ali kocka te psihički ubije. Ja sam znao puno puta, kad sam sazreo toj osni, kad sam vidio da je gotovo, da sam izgubljen, da mi treba pomoć, da sam sam zarobljen u tim lancima tog zla, ja sam znao sam zaplakat. Dario, ja vama to ne mogu pisat. Sam zaplakat u sobi, držim listić u ruci i pitan se, Bože, hoće li doći ikad kraj ovom? Jednostavno, nisam mogao više. Nisam mogao, nije više zabava bila. Ja ujutro kad bi se probudio, ma najrađe poželio da se ne probudim. Jasno mi, razumijem. Kad se pogledaš ono ugledalo, ono, u glavi ti ono, dugovi, kamatari, znači jedan kaos. Zlo, kako ste rekli, zlo. Zlo. Ali to zlo u koje sam ja ušao u početku je meni namamilo. Dalo. Ja sam s 14 godina sam dobio jedan veći iznos gdje sam ja mislio ono, idem u školu, a u džepu imam 2-3 tisuće eura. Frajer, što se kaže. Frajer. Se kaže ono, rekli bi ono, manga, frajer, ono, naš, ono. Da.
Evo pa to je baš zanimljivo što kažete, namamilo vas je, ujelo vas u taj svijet. Ujelo te u taj svijet. I onda ti poslije ti je, mene nekad ono, u šali ili neko ono, kad me pita, pa Marine, koliko si ono sve te godine, koliko si ono izgubio. Ja računicu točno ne mogu reći. Ja se volim ono, našaliti u biti, tu ima istine ono. Dva stana u centru Zagreba. Da. To je strašno. Ali evo opet, ajmo na stranu, taj financijski dio, Bog hvala, vi ste danas dobro. Tako. Nažalost, mnogi izgube i život. Je. I obitelj se razori i mnogi životi budu uništeni. Evo u vas je to nekako stalo na ta dva stana, ajmo reći. A što se tiče, evo sad bi se dotakao vaših roditelja, spomenuli ste ih na početku emisije. I sad za roditelje koji nas slušaju i gledaju, možete malo približiti njihovo stajalište, dati im i savjet, ali prije svega isto tako možete nam reći da li su vaši roditelji, jesu li primijetili da imate problem, možda ste vi to na početku uspješno skrivali, ali nije pretpostavljeno da je to s vremenom sve teže bilo, i kako su primijetili ako jesu? Pa, ja za sebe kažem da sam bio igrač koji je znao igrati igru. Biti taj, živio sam dvostruki život. S jedne strane, ono, kako sam rekao, ono, išao u školu, školi, Bog hvala, bilo sve u redu, mnogo me trenirao, dosta su me vidjeli kao jednog ono, dobru, zrelu osobu, sportaša i primjera. Ali niko nije znao taj, onu mračniju stranu moju, onu drugu stranu medalje. Nisam to dobro skrivao, ali s godinama je to sve više došlo do eskalacije gdje nisam mogao. Biti gdje sam sam na kraju, roditelji jesu sumnjali, ali nisu bili sigurni 100%. U biti kako je, u svakoj obitelji kad posumnjaju svoje dijete, i sami roditelji ne žele iz ljubavi, iz hajmo reći druge strane, jada. Ne žele biti svjesni. Ne žele znat, mi sve mislimo nemamo problema. To je ta... Tješimo se, kako bi rekli. I tako je bilo s mojim roditeljima gdje na kraju su mislili da nije to neki problem. Ali jednostavno ja sam doslovce pao, taj dan nikad neću zaboraviti, pao na koljena, doslovce pred roditeljima, zaplako u svom jadu, boli, sramoti, zaplako i rekao, trebam baš pomoć. A to nije bilo lako napraviti. Ja mislim, možda vam je to bilo čak i najteže u životu, jesu pravo. Mislim, želili ste to, pretpostavljam, tražili ste pomoć, ali tako priznat poraz pred roditeljima, mogu misliti kako vam je to teško bilo. Pa Dario, bilo je jako teško zato što sam poznao život mojih roditelja. Evo, danas, kad smo spomenuli roditelj, je 3 godine kako pokojna mama je na bolje mjestu na nebu. I evo, kako nje više nema, ono, svaki dan ona živi sa mnom, po svim onim dijelima, postupcima koje sam ja svjestan danas kad je nema, što me učila. A tad što sam bio zaslijepljen sa svojom ovisnošću, to nisam vidio. I mogu reći da sam u kući imao jednog Isusa preko moje majke. Po svemu što me učila, odgoju, svemu. Ali bilo je jako teško reći tu istinu i jednostavno sam se slomio, rekao sam istinu i nakon 13 godina kad sam rekao da imam problem, da je u pitanju kocka, da je u pitanju ovisnost, majka, ako svaka majka, no, zaplakala. Ocu se srušio svijet, sin jedinac kojeg je polagao sve nade, znamo ovoga, kako je teško, ali ja sam jednostavno priznao,
s jedne strane bilo jako teško, s druge strane pao veliki kamen sa srca. Da. Kao da sam izašao iz tog labirinta. Gdje sam 13 godina pokušavao, došao do vrata, primio za kvaku i kad mislim da je to to, da je to spas, da je to izlaz, ona zatvorena. I vrtio se u krug. A roditelji, sami ko roditelji, teško im je bilo, ali u tom trenutku moj savjet svim roditeljima, u tom, kad se tako nešto dogodi svom djetetu, u tomu svemu normalno prva reakcija je ono mržnja, negativa, ljutost, bijes i sve. Ali u tom trenutku treba biti prijatelj svom djetetu. Znači, stat, zagrlit ga i pomoć mu. Ne ono, kako bi rekao, izbacit ću te, ićeš na ulicu. Znaš ono, kako ono, naši nekad roditelji znaju ono, lupit šakom o sto, pa ja, kako ja kažem. Dobro, ali neka pravila se moraju postaviti. Svaka. Neka pravila se, Bogu hvala, trebaju postaviti. Da. Zato što, zašto? Zato što svaki ovisnik je veliki manipulator u toj samoj priči. I zna se neka prepoznat da li je taj ovisnik stvarno ono srcem želi pomoć ili ono drži u rukavu pa znaš ono samo da se izvuče iz dugova i svi ti neki stvari pa onda će on opet. Dobro, ali u vašem slučaju je velika stvar i mislim da je to, ajmo reći, jedan znak po kojem se može poznati da ovisnik stvarno traži pomoć, što ste vi sami tražili pomoć. Ima slučajeva kada roditelji otkriju da dijete ima problem pa ga suoče s tim, to je po meni velika razlika. Znači, ajmo reći, jedan prvi korak prema ozdravljenju ili izlasku iz te situacije je priznati samom sebi, a i onima najbližima na početku, ja imam problem. E, to je već nešto. Pa je, ja to kažem, ta zrelost u ovisnosti. Svaki ovisnik nije sazreo svoju ovisnosti dok god on sam ne lupi glavom od beton, od pod i shvati kako to boli. Da. Mi znamo i svoji iskustava i to je veliki. Ja sam želio spasiti svoj život. Ja znam danas 6-7 prijatelja s kojima sam skupa kocko i šao u kladionicu, a njih nažalost danas više nema. A iza sebe su ostavili obitelj, ostavili brak od godinu dana, dijete od 3 mjeseca. Kao da je pala atomska bomba, jel? Ono, tako nekako tako to izgleda iza njih. I taj jednostavno, puno je lakše jednoj obitelji kad sam ovisnik prizna. Tako je, zato je bitna biti ta sama zrelost. Da, evo, sada bih najavio da ćemo se odmoriti uz jedan glazbeni broj, da naši slušatelji isto tako malo razmisle o ovome svemu o čemu ste vi sada govorili, a u drugom dijelu emisije nakon glazbenog broja ćemo govoriti o tome kako je vaš život od tog trenutka išao prema gore, ajmo reći, prema svjetlu. Znači, vi ste došli do dna, dotakli tako ste dno, udarili glavu, ono, armirani beton i to je bio, nije kraj, već početak. Početak. A o tom novom početku, dragi slušatelji, ćemo uskoro nastaviti sa našim gostom koji govori o temi kocke, ovisnosti kocke, Marinom Čalukom, nakon kratke pauze. Iznad svih sila i kraljeva, iznad sve prirode i svega stvorenog, iznad sve mudrosti i ljudskih putova,
iznad svih kraljevstva i prijestolja, iznad svih čuda što svijet ih poznaje, iznad sveg obilja bogatstva zemaljskog. Slušatelji Radio Marije Bosne i Hercegovine, dobrodošli natrag u emisiju Arka. Današnja tema je kocka, koja, kako kaže naš dragi gost Marin Čaluk, puno obećava, jako malo daje, a uzima sve. Evo, nakon ove lijepe pjesme nekako Marine pogodila nas je u vojicu i baš jedna slika vašeg života razapet, odbačen, ugrob položen i sad samo fali, nedostaje uskrsnuće. A sad možemo i o tome. Što se dogodilo nakon trenutka kad ste vi priznali, rekli da trebate pomoć, ti prvi dan vjerojatno niste znali kojim putem, pretpostavljam, tražili ste rješenja, ali rješenje je došlo. Evo, možete malo o tome. Pa... svaki naš trenutak, svaki dan u životu, po nekim malim stvarima možemo Boga prepoznati. I u toj cijeloj mojoj priči ja sam tražio pomoć. A moj otac je imao jednog prijatelja koji je bio zajednici Čenakulu. I prije dugo, dugo godina on je sam bio u problemu, ali u problemu droge. I prije puno godina od tog našeg prijatelja, njegov pokojni otac se žalio mom ocu da ima problema sa sinom, da ga sprema za zajednicu i sve to. I od toga je prošlo 15-20 godina, moj otac je bio u položaju, obrnuto sad. Da. Kako to sami život nosi. I ja sam nazvao tad Josipa, nikad ga u životu nisam vidio. Nisam ga poznao, nazvao sam ga i rekao mu, čuo sam da si ti bio, da si prošao, da se spasio, molim te, možemo li se vidjeti, možemo li porazgovarati. I mi smo se vidjeli prvi put u životu
I Darije, to mi je jedan od najtežih, ali najljepših trenutaka u mom životu. Neću nikad zaboraviti. Ja sam, znači, prvi put pričao sa čovjekom kojeg prvi put vidim. 3 sata sam ronio suze. Šetali smo, pričali smo. Ali ja sam u toj osobi vidio i oca, i brata, i prijatelja, i nekoga ko me razumije. I Isusa možda. Možda i tada nisam to razumijeli. Tako, i na prvom mjestu Isusa. Bogu hvala, Josip me savjetovao, pomogao mi je. Ja ga danas zovem starijim bratom, koji mi jako pomogao u životu. Savjetovao me i na kraju smo odlučili potražiti pomoć u zajednici Čenakolo, gdje je tu bio taj početak mog novog života, uskrsnuća. Počeli su pripreme, kolokvi i cijeli taj proces oko ulaska u zajednicu. Sami ulazak u zajednicu nije baš lak, treba se dobro pripremiti. Ali zajednica Čenakolo je nešto što je sami Bog dao svima nama, bivšim ovisnicima, ali ne samo nama, nego svima koji su u problemu i kojima je potrebna pomoć. Mi, momci, znamo reći zajednicu da je drugi naziv škola života. Gdje dođemo izgubljeni, umorni, iscrpljeni. Imao sam 23 godine, umoran od života, iscrpljen, izgubljen, psihički rastrojen, depresiji. Jednostavno došao na jedan izvor koji te polako diže, polako vraća, koji ti ponovo daje snagu da staneš na noge. Jer sami ste rekli, nije lako ući u Čenakolo, nije lako proći te pripreme, jer osoba koja ulazi u zajednicu mora biti svjesna gdje ide, da ne dođe ono što se kaže odjednom, pa da ne izađe prije nego što je ušla. Tako je. Ali kada ste ušli, nakon koliko vremena ste ušli, koliko strajale te pripreme prije svega? Moje pripreme strajale oko mjesec dana. Je li to neko pravilo ili to ovisi od slučaja do slučaja? Pa to ovisi od slučaja do slučaja. Ima težih slučajeva, ima lakših slučajeva, sve znači o samoj osobi. A s druge strane, kad zajednica prepozna da je to taj moment, trenutak, da smo došli do toga da su spremne obje strane da se uđe u zajednicu. Da su spremni i roditelji, da je spremna sama osoba. Jer jako je bitno da ta osoba koja ulazi u zajednicu da upozna život, način života u zajednici i pravila koje postoje u zajednici i sve, u biti da sama osoba sa sobom svjesno ulazi u zajednicu. Bez ikakvih, hajmo reći, da misli da je to neki proces gdje ću ja ući, bit ću pola godine, pa ću misliti da je to, pa ću izaći. Nema pravila. Nažalost, ima i toga, je li tako? Tako, ima i toga. Ima momaka, i sam sam radio pripremom momke u zajednici za ulazak. Ima momaka gdje su momci ušli svojom voljom, ima osoba gdje su ušli na volju roditelja. Ima slučajeva koji su dobro napravili put, ima slučajeva koji su brzo izašli iz zajednice. Jako, jako bitna je ta priprema. Da, pa priprema je temelj svega. Tako. Dobro, i onda kada ste ušli, možete nam sad ispričati kako je to izgledalo, taj vaš put u zajednici, ali isto tako, evo, i za one koji ne znaju, roditelje koji možda su sad u situaciji da imaju problem kući sa ovisnosti bilo koje vrste, evo, nije sad to uopće bitno, ovisnost je ovisnost, da nam objasnite proces u koji tada ulaze i roditelji. Znači, ne događa se to da roditelji budu prepušteni samo sebi, imaju oni isto tako neki svoj vlastiti program gdje ih zajednica podržava i prati. Pa svaki momak koji ulazi u zajednicu, kao i roditelj, imaju kolokvije gdje zajednica priprema u istom trenutku
i osobu koja ulazi, a i roditelja. Znači, onog dana kad ste vi došli tražiti pomoć u zajednicu, zajednica staje uz osobu koja ulazi i uz roditelja. Potpunu potporu, podršku, zato što roditelji koji su prošli život jednog ovisnika, znaju u tom trenutku kako se roditelji osjećaju, šta žive roditelji onog ovisnika koji je u procesu ulaska u zajednicu, tako da potpunu podršku, potporu i pomoć roditelji imaju od strane zajednice. Subotom se nalaze na kolokvijama gdje razgovaraju, gdje kako teku pripreme ulaska u zajednicu, gdje razgovaraju o osobi koja ulazi u zajednicu, ali razgovaraju i o svojim osjećajima. Jer ja sam bio izgubljen, moji roditelji su bili izgubljeni. I onda roditelji od same zajednice koji su prošli sve to, su ti tu, ajmo reći, jedna smjernica. Da ti pomognu, da ti budu podrška, jer je puno lakše. Puno je lakše, tako da nitko nije sam. U toj cijeloj priči, onog trenutka kad osoba odluči ući u zajednicu, zajednica staje iza te osobe i staje iza tih roditelja. Jer pravo prijateljstvo su moji roditelji upoznali, doživjeli kad su pronašli u životu Čenakolo. Kao što sam i ja sam. Prijateljstvo bez interesa, rekao bih. Bez interesa, bez onoga ja ću vama, vi ćete meni. Znači Čenakolo apsolutno ne traži ništa za uzvrat. Primi ništa. Osobu, primi roditelje i daje im ljubav, daje im sve ono što im je potrebno. Tako je. Taj jednostavno... Bezuvjetna ljubav. Tako je. Znači, pravo prijateljstvo, pravo ljubav sam ja pronašao kad sam ušao u zajednicu. I kako je to onda izgledalo na početku? Evo, ja vjerujem da je bilo teško. Znam da je bilo teško i sam. Teško je bilo prije svega priznat da čovjek nije uspio u životu, da se nalazi na jednom takvom mjestu. I to u biti, mi smo mislili mnogi da je to kraj, ali u biti je to bio početak, je li tako? Početak, ja kad sam izlazio iz zajednice, sam ulazak u zajednicu je bio za mene jedan najveća kazna i zatvor. A kad sam izlazio iz zajednice, bilo je jako teško izaći. Iz razloga sve ono što ti je te godine koje sam proveo u zajednici, što ti je zajednica dala, zajednica će nakon za mene jedan blagoslov. Blagoslov i ja danas znam nekad ono u životu svratit do zajednice samo 2 minute. Da odem do kapele da se pomolim ili nešto, samo da napunim baterije. Znači, da dođem tog, ajmo reći, izvora života, napuniš baterije, izađeš, ideš dalje kroz život. A, evo, za one koji ne znaju kako izgleda program u zajednici, šta zajednica nudi, šta zajednica daje, zajednica na kraju kraja i preodgaja, kako to sve skupa izgleda, je li bilo to teško se priviknuti na jedan takav život u kojem je čovjek, ajmo reći, zatvoren i zaštićen od svega onoga što je vani. Evo, kako to... U početku kad sam došao, bilo je dosta teško. Biti šta je, kad si ušao unutra, imao si osjećaj da ti dolazi jedno triježnjenje od svega onoga lošeg i svega onoga što si ti živio kroz tu svoju ovisnost i da se suočava sa stvarnošću. Sa stvarnošću tko si ti, sa stvarnošću života, svega onoga što učiš i živiš u zajednici, taj početak bio jako težak.
pola pravila mi nije bilo jasno. Zašto moram ustati toliko i toliko? Zašto moram kad ustanem, zašto se ide prvo u kapelu moliti krunicu na koljenima? Zašto ne mogu sjediti? Anđeo čuvar kojeg dobijemo kad uđete u zajednicu, koji je s vama mjesec dana, koji vas polako uvodi u život zajednice, u pravila zajednice, zato što život u zajednici nije lak. Postoje pravila, regule. Jedan je način, mi to zovemo način života, živje na, neću reći starinski, ali nema mobitela, nema interneta, nema muzike, nema novina, nema kompjutera, televizije. Nema televizije, ne možeš ti sjest kad doćeš, ne možeš leć spavat kad doćeš, ne možeš raditi šta želiš. Poslušnost u biti. Poslušnost. Poslušnost. I to je bilo za mene početka jako teško. No međutim, svako ono pravilo u zajednici sam poslije kroz život, ajmo reći kroz odrastanje u zajednici, sam shvatio da je, da to tako treba biti. Da je to ono što smo rekli, poslušnost, odgoj. I u početku je bilo teško. Sami primjer, jedan, kad sam tek došao u zajednicu, kad sam ušao, u zajednici je pravilo za stolom kad ručamo, da moramo sve pojesti. Zato što smo uvijek u životu bili izbirljivi. Ovo mi se sviđa, ovo ću jest, ovo neću jest. A u zajednici živimo od Božje providnosti. Od onoga što nam drugi daju, znači odreknu se sebe, daju nama da bi mi mogli jest, živjeti i sve. Znači da naučimo to nešto cijeniti. I s druge strane, ja kad sam sjeo za sto, bila je riža s povrćem i bila zelena salata. A ja u životu zelenu salatu kad vidim, padne mi mrak na oči. Ja nisam htio pojesti. I sa mnom bio anđeo čuvar i sad ako ja nešto ne mogu pojesti do kraja, on mi pomogne, znači da se očisti tanjur. Ja sam sve pojio, ali zelena salata ostala. Ja sam rekao njemu, Bruno, ja to neću, ja to ne mogu jesti nikako. I ovaj put, on je šutio, ništa, uzeo salatu i on je pojio. Drugi dan, ista scena, ali ovaj put smo sjedili 3 sata za stolom, sam na kraju ja pojio tu salatu. Zato što sam trebao naučiti cijeniti. I ne ono, u životu je uvijek bilo, ovo mi se sviđa, pa ovo hoću, pa ovo neću, pa... Ja sam u zajednici imam obaveze, koje svaki momak dobije. Kroz te obaveze mi se suočavamo sa samim sobom, sa svojim strahovima, poteškoćama, i te nas obaveze, zadaci, izgrađuju. I ja ću vam reći, moje osobno iskustvo, jedna od najtežih obaveza u zajednici je kuhinja. I ja dok nisam prošao tu kuhinju u zajednici, dok mi nisu izgorile ruke, dok se nisam opekao par puta, dok se nisam uznojio, nisam znao cijeniti svoju majku. Nikad u životu nisam rekao majci hvala ti za ručak za večeru. Samo je bilo ono, sjed za sto. Još se buniš ako kasni, ako nije na vrijeme ili ako izgleda. Te stvari na zajednica uči. Cijeniti svakoga i svačiji posao. Tako je. A nećemo dok sami ne počnemo raditi ono što neko drugi radi za nas. Je. Znači u zajednici u biti se kreće od tako malih stvari kao što je pojesti salatu, očisti tanjur, znači da se cijeni svaka mala sitnica, to je bio, ajmo reći, jedan početak. To je ono što naše oko vidi. Ali, šta je sa duhovnošću, jer vi ste ušli sa jednim problemom koji je bio unutar vas. Znači, to je bilo, vi ste se hranili, znači to je bilo unutar vas i mentalno i u srcu. E sad, nije dovoljno samo to izbaciti pa da čovjek ostane prazan. Mora u tu prazninu doći nešto drugo, a pravo ozdravljenje jedino može doći ako dođe unutra naš gospodin zajedno sa svojom majkom. Evo,
To je moje mišljenje i moje iskustvo na kraju krajeva. Kako je to kod vas izgledalo? Moja obitelj i majka jedina mola kroničnu. Ja nisam znao značenje te same krunice dok god nisam kad sam ušao u zajednicu. I u zajednici znači dan započinjemo, ali završavamo na koljenima. To je molitva svete krunice. I molitva je centar. Kapela je centar svega u zajednici. Znači preko koljena sam ponovo učio hodat. Znači, opet sam morao se spustiti, puzat, da bi naučio hodat. I sama ta krunica, samo to klanjanje u zajednici koje imamo, molitva je meni davala snagu da idem naprijed. Jer znao sam puno puta, imamo u zajednici imamo noćno klanjanje, možemo otići kad želimo. Znao sam u početcima sami, nisam spavao nikako. Jer glava je bila ono skroz rastrojena. Grižnja savjesti zbog svega toga što sam napravio. I znao sam otići u kapelu, spuci se na koljena i reći, evo, Isuse, ja ne znam, ti znaš. I u početku mi se nije dalo moliti krunicu. Tresao sam se kad bi klečao na koljenima. Nisam navikao 30 minuta klečat, moliti. Ali to je stup, molitva je stup zajednice i svakog momka do njegovog puta ozdravljenja. I tako je bilo u mom slučaju. Samo ću vas navesti jedan primjer. Nakon 2 godine zajednice, sam prošao dosta obaveza svega i uvijek sam u zajednici imamo dan kad se čitaju nove obaveze, novi poslovi i sve. I svaki put kad bi došao taj trenutak, ja sam molio, Bože, nemoj samo da uđem u kuhinju. Jer sam se bojio jednostavno, to je neki bio mene strah, limit, kako ću ja kuhat, kako ću ja, nisam nikad to radio u životu. I taj dan kad sam ja dobio, kad su me pročitali da sam novi u kuhinji sa još jednim momkom iz Poljske, cijelu noć Dario ja nisam spavao. Ja sam razmišljao kako ću ja to, šta ću ja to. Imao sam 2 izbora. Ili prihvati tu poteškoću, to nešto što je ispred mene, ili pobjeći. I ja sam otišao u kapelu, spustio se na koljena, rekao, Isuse, ako ti želiš, ako ti misliš da sam ja spreman za tu kuhinju, onda neću bude tako. Znači, u 2 sata u noći sam se, zamisli taj strah, spustio i rekao, Bože, pomozi. Na kraju je Bogu hvala bilo sve dobro. Prošla je i ta kuhinja gdje sam naučio biti u toj kuhinji. U kuhinji sam naučio cijeniti život, cijeniti majku, roditelje, suočiti se sa poteškoćom u životu. Svaki put kad sam ušao u kuhinju, kad bi bijelo obuko na sebe, majka bi bila sa mnom. Da, eto, jako zanimljivo. I vi ste onda napustili će nakolo, imamo još nekih 5 minuta, pa možemo još pričati tu satima o tome, ali evo sada bih želio, evo spominjete kuhinju, pa bi se želio osvrnuti na vaš današnji život malo. To je samo jedan primjer kako se čovjek uvijek u životu, svi mi se suočimo s problemima svakodnevno, pa čak možda nekad i ne znamo kako te probleme riješiti, ali vi ste upravo dali jedan recept. Znači, prvo se pomoliti i reći, dobro, idem u tu borbu, ali zna se ko nam pomaže. Tu je Gospodin koji će nam pomagati nositi taj križ. I evo, vi kada ste izašli, vi ste se nakon toga i oženili, i sretno ste oženjeni, imate, rekli ste, i jednu curicu malu, koliko ima, godinu dana, je li tako? Godinu dana. Kako ste vi iz Zagreba, vaša supruga je iz naših krajeva, iz Hercegovine, otišli ste u Zagreb, živjeli ste u Zagrebu, ovo pričam čisto da skratimo malo, pošto nemamo puno do kraja, da naši slušatelji dobiju jednu sliku o tome. Bili ste jedno vrijeme gore, imali ste, znači,
i vlastiti stan, kuću, znači niste bili podstanar, dobar posao, sve na prvo riješeno, ali jedno je nedostajalo Međugorje, je li tako? Istina. Evo, i onda ste se ponovo vratili nama tu u Međugorje, sada ste došli tu, evo i u emisiju Arka na Valove radio Marije, da nam malo kažete ukratko i o tome, kako ste donijeli na kraju tu odluku, sigurno nije bila laka, i kakav je danas život evo tu u Međugorju. I život je borba na kraju krajeva, ali zna, evo, kako što ste se borili u toj kuhinji, danas se borite na drugi način, ali ta kuhinja vam je pomogla da i danas se borite sigurno uz gospodinovu pomoć. Je. Da se razumimo, ja prvi, bez molitve, bez crkve, bez posta, bez svete ispovjedi, to je ta duhovna hrana koja mi danas daje da se borim sa svim svojim poteškoćama, da nosim svoj križ u životu. I ja i supruga kad smo se oženili, kao svaka druga obitelj, smo odlučili živjeti normalno tamo gdje mislimo za budućnost obitelji i djeteta da je bolje. I mi smo se odlučili vratiti u Zagreb, otišli smo gore. Gore smo bili godinu i pol dana. Da ne ponavljam sve ono što ste vi rekli, imali smo sve. Ali jednostavno, kad čovjek ima sve, ali mu fali nešto. I vratili smo se nazad u Međugorje, dugo smo razmišljali, jer je to ipak jedan korak gdje moraš sve ono iz početka ponovo, jedan korak koji nije lak, koji nije ono samo... Svakako, da. Još pogotovo kad je tu došla Rita, odlučili smo se vratiti nazad, zato što ukratko u Zagrebu smo imali sve, materijalno, financijski, ali kad pogledaš svoje srce, nisi imao ništa. Sve to nije to. I Bogu hvala da sam slušao savjest i sve ono što me je zajednica naučila. I da smo se, Bogu, vratili smo se, danas smo tu, postanari smo, ja radim u kuhinji, da. I ali smo sretni. Imamo svoj neki mir, imamo svoj život, koračamo polako, borimo se ko svaka druga obitelj sa svem onome što ti život donese svaki dan ispred tebe, ali uz Boga, uz molitvu. I ja bih samo htio za kraj reći, ako mogu, postao sam roditelj prije godinu dana i naša Rita ima godinu dana. To dijete mene odgaja. I kad smo ja i moja supruga razmišljali kako ćemo dati djetetu ime, bio je sastavljen popis, bilo je ono, bit će kratko ime, neće biti dugo, bilo je i opcija da se zove po mojoj pokojnoj majci. Ali u jednom razgovoru sa jednim prijateljem, kaže on: Marine, ti znaš najbolje kako osjećaš u sebi, to ime dajte. Ja sam cijenio, poštovao svoju majku. I kad sam malo razmišljao, ime Rita mi se nekako uvijek sviđalo. I mi smo odlučili da će se zvati Rita. A jedan moj prijatelj, kad sam s njim sjedio, ono, kad je on saznao da se zove Rita, on mi je rekao: jel ti znaš koje je pravo ime časne sestre Elvire koja je osnovala zajednicu? Ja nisam znao. Bio sam u zajednici 5 godina, ali nikad ono nisam, uvijek je bila majka Elvira, sestra Elvira. I on meni rekao Rita. I onda je meni Dario prošlo kroz glavu da nije bilo Čenakola, da nije bilo majke Elvire. Ne bi bilo ni Rite. Ne bi bilo ni Rite. I to je samo mali znak da je Bog s nama uvijek.
I da će biti uvijek onako, da mi uvijek sami sebi želimo najbolje. Ali postoje još bolje ako pustiš da ti Bog vodi. I da, da, evo baš jedna lijepa poruka, hrabrovića poruka na kraju ovog razgovora za sami kraj, za sve one koji se nalaze u situacijama teškim, naoko bezizlaznim. Opet Bog to sve vodi, Bog će to, ako naravno mi mu se utečemo u pomoć. Povjerujemo. Povjerujemo prije svega, da. Povjerujemo da će on to krenuti na naše dobro i da će biti sve dobro. Evo, Marine, vrijeme je brzo prošlo. Proletilo je sad vremena stvarno u jednom ugodnom razgovoru. Hvala vam na dolasku na naš radio, na ovom divnom svjedočanstvu koje ste tu svima nama izrekli. I evo, ja bih samo u srcu mi je da vam kažem da vam zahvala za ovo što ste tu došli, što ste rekli, neka vas Bog obilno i silno blagoslovi, vas, suprugu i Ritu, i da vam providi sve ono što vam je potrebno u životu, ja siguran da hoće. Da i ovo na neki način jedno vaše nesebično davanje, prije svega koje Bog cijeni, jer vi s ovim pomažete drugima, i drugi će, siguran sam, kroz ovo vaše svjedočanstvo sada naći, stati na onaj put, konačno krenuti putem kojim trebaju krenuti, i evo, hvala vam još jednom. Hvala vama, hvala slušateljima Radio Marija. Ovo je nekako spontano i od srca bilo, i zahvalio bi se svima, i nadam se da smo pokazali u misiji da postoji taj put iz tame u svjetlo. Postoji sigurno, vi ste taj primjer najbolji. A evo i za naše slušatelje prije odjave, vi ste sami dali jedan recept, usudio bi se reći, od kojeg nema odstupanja. Evo, sve što ste rekli tu u emisiji, kako ste imali problemi, kako ste priznali da imate problemi, koje ste kasnije korake poduzimali, to je taj put do ovoga gdje ste vi danas. Evo, dragi slušatelji, svi vi koji imate ili u obitelji problema sličnih ili poznajete nekoga, znate sada, ajmo reći, oko prilike kojim putem ići uz Božju pomoć. Tako da vas sve skupa neka prati Božji blagoslov na tom vašem putu, neka vam Gospodin uvijek bude uz vas, neka vas sve blagoslovi. A evo, što reći drugo iz Međugorja, osim svima vama, neka vas naša draga međugorska Gospa blagoslovi, prati i čuva na vašem životnom putu. Mir i dobro. Radio Marija, u domu tvoj.